Pomaže li vam hod za život u vašem razmišljanju da ja ću vas citirati da bi katoličke žene trebale više poštovati život od začeće do smrti pa da bi taj problem u Hrvatskoj bio manji. Da li vam hod za život pomaže u tome? Dakle tu dolazimo do istog, istog stava vezano i uz klečanje na trgovima, vezano uz gay parade. Dakle, ljudi smatraju da je postoji neka vrijednost za koju se trebaju i na taj način boriti. Ja poštoju njihovo pravo da se i na taj način, ako oni smatraju da je to način, bore za život od začeća do prirodne smrti. Ja sam doista uvijek i cijeli za život od začeća do prirodne smrti. Međutim, vaše pitanje sugerira, a ja smatram da sugerira da to ipak tom pitanju ne doprinosi barem ne doprinosi puno. Ne mislim da će se situacija sa pobačajem u Hrvatskoj imalo promijeniti zbog takvih hodova. S druge strane... Zašto? Pa zato što se situacija s pobačajem neće promijeniti ako mi sutra stvorimo društvo u kojemu će biti većina koja će misliti da je pobačaj ne da ga treba zabraniti i donese se zakon koji bi zabranio pobačaj, tim pobačaj nije riješen dapače, će situacija će se dodatno pogoršati jer će porasti broj ilegalnih pobačaja. Dakle, ja smatram da jedini način na koji mi možemo promijeniti situaciju s pobačajem da evangeliziramo ljude, da se trudimo, da ljudi se obrate,